To me ne čudi. Mislim da kada se jednom pusti, kada se stvori ozračje, a vlada Andreja Plenkovića jest stvorila takvo ozračje, da se trivijaliziraju krupne malverzacije i krupnja otimanja iz državnog proračuna, onda se kupovina nekakvih privatnih stvari, parfema, pa sjetimo se Marka Pavića, ima toga koliko god hoćete, sjetimo se kulena na razini županija, gradova i općina, to onda postane nekakva praksa. Ova vlast se osilila jer je uklonila sve ono što bi joj predstavljalo prepreku u ponašanju kojem je sklona. Tu su prije svega, kao što sam i navela, ključne institucije i državna tijela. Pod određenim pritiskom su i sami mediji, znamo kuda vode najavljene izmjene kaznenog zakona, a građani su, kako bih rekla, tom inflacijom korupcijskih afera do te mjere rezignirani da više niti ne očekuju da će se povodom bilo kakve afere, bila ona velika ili mala, bilo što dogoditi u sustavu. Na neki način kupovina parfema ili drugih osobnih potrepština malog financijskog značaja je dovedena do iste razine ili, kako bi rekla, težine postupanja, a ne djelovanja nadležnih tijela u pravilu, kao i nekakva afera od 10 miliona eura za koju Andrej Plenković kaže da je sitnica. Dakle, ako je njemu 10 miliona eura plinske afere sitnica, onda što trebamo očekivati povodom ovakvih detaljčića?